Topli pozdrav svima. Evo da snimim video dok mi je još svježe na temu ono što možeš promijeniti, promijeni, a ono što ne možeš promijeniti, prihvati. I zvuči kao jednostavan recept, zar ne? Ali u stvari sve se svodi na to. Sve neke životne situacije, nelagodne, koje nam ne prijaju, koje u nama izazivaju neku ljutnju ili otpor, ili najradije bi da nije to tu, najradije bi da pobjegnemo od toga. U suštini je jednostavan izbor i dobro je sjetiti se da uvijek imamo izbor. Dakle, ako možeš i kako promijeniti tu situaciju, ako ovisi o tebi, ako ti možeš nešto učiniti, promijeni. Ako ne možeš promijeniti, izađi iz te situacije, napusti tu situaciju, taj odnos, što god, što te smeta, što ti žulja, što god. Ako ne možeš to, ni jedno ni drugo, prihvati. Jer ono što nas boli je u stvari otpor. Dakle, unutar ste neke situacije, a ne želite da se to dešava. Ne želim da se to dešava, ne želim da to bude, ne želim da on ili ona budu takvi da to govore, da se to dešava ili što god. I onda vas to boli. U stvari, taj otpor boli. Otpor situaciji boli. Otpor sadašnjem trenutku boli. Jer mi postojimo samo u sadašnjem trenutku. I ono što se dešava u ovom sadašnjem trenutku, ako vam ne prija, ako izaziva nelagodu, ako bi najradije pobjegli od toga, ako se u vama javlja otpor, neprihvaćanje, ne želim to, ne želim to, ne želim to, vi u stvari na taj način ne prihvaćate sadašnji trenutak. Dakle, opirete se samom životu ako se opirete sadašnjem trenutku. I to je ono što boli. I to je ono što najčešće boli sve ljude, a ne ono što se dešava. Evo kako sam ja, na primjer, danas postupila. Evo ću vam ispričati svoj najsvježiji primjer. Dakle, ja živim stvarno ovdje na prekrasnom mjestu, mir, tišina, zelenilo, malo mjesto pokraj Splita, blizu mora, blizu rijeke. Najčešće je mir i tišina i tako, sve divno, krasno. Moja duša me dovela ovdje s razlogom, naravno, na čemu sam joj veoma zahvalna. Međutim, eto, nekad se desi tako, izvanredna neka situacija ili okolnost, da bude buka izuzetna. I tako je danas, valjda susjedi dole nešto rade. Izuzetna je bila buka, zuji, buši, brusi. I sad, valjda, kako sve to odzvanja u stanu, to nije samo zvuk, nego i vibracija koja je toliko bila iritantna i toliko nelagodna da jutros najranije nas je probudilo, mene i čerku, i zaista ti ono, baš ti ono ide na živce, baš ti smeta, baš ti je nelagodno, nekako ne možeš ništa raditi, ne možeš se koncentrirati, ne možeš čitati ništa, gledati. I, i onda je bilo, ona je prva donijela odluku da ide u knjižnicu, ima sprema diplomski rad, pa će ona tamo provesti vrijeme, super, ok. Ja sam trebala danas izaći tek oko 3 sata, jer sam imala tretman, trebala sam dakle, fizički napustiti stan. Ali meni odjednom došlo, ali doslovce odjednom, hej, zašto bi se ti tu mučila? Zašto bi ti tu nešto trpila? Pa nisi žrtva, nisi jadna, nisi žrtva situacije, nisi žrtva okolnosti. Možeš nešto učiniti, možeš nešto promijeniti. I vjerovali ili ne, od te odluke, do kad sam izašla iz kuće, prošlo je 5 minuta. Ja ono, ali čekaj, ne mogu se za 5 minuta spremiti. Možeš. Ja sam se doslovce spremila za 5 minuta, odjurila na bus i iako nisam znala di ću ići i di ću to vrijeme provesti do tog tretmana koji sam imala zakazano. I ono, ali najviše volim te situacije koje mi se dešavaju spontano i kad se sve nekako samo od sebe otvori i kad me duša vodi, odnosno to moje vodstvo. Dakle, ja pišem čerki poruku u busu, dolazim u grad, dolazim ranije, ona me pita, a di ćeš biti to vrijeme? Ja kažem, ne znam, ja sam naprosto samo krenila, ne znam di ću biti. A ona kaže, Amuap kafe, to je naše omiljeno mjesto gdje vegetarijanski kao restoran, zalogajnica, gdje pijemo kavu ili jedemo ili ručamo.
U trenutku ja sam promijenila sve odluke, planove i ok, super. Dakle, išla i u grad, prijalo mi je, za promjenu prijalo mi je čak i gužva, buka, vreva velikog grada, turisti, sve mi je prijalo. Na kraju mi je sve to bio neočekivani poklon, jer to je ono kad poslušate sebe, kad poslušate svoje vodstvo, kad to je ono kad napustite onaj osjećaj da ste žrtva nekih okolnosti, da ste vi tu žrtva, jer ja sam sad kao žrtva, jer sad neko meni tu nešto radi, ja ne mogu trpiti tu buku, te zvukove i sad ću ja cijeli dan negodovati ili ljutit se na njih, ili ljutit se na situaciju, ili na život, ili ne znam šta. Ne, ja sam naprosto izašla, odlučila promijeniti to. Ok, oni to rade, pa hvala Bogu, viša sila, ali ja mogu izaći, ja mogu napraviti nešto. I u trenutku mi je došla takva fenomenalna energija. To je ono, kad osjetite imam izbora, uvijek imam izbora i uvijek imamo izbora kako god situacija izgledala na vani. Ono, nalet energije sam dobila, radosti i kažem vam, uživala sam u gradu, a onda sam neplanirano, jer to je tako kad ste u visokoj frekvenciji, kad se u toj energiji privlačite samo dobre stvari. Išla sam kupiti neke sandale, na kraju sam dobila druge gratis, odnosno za 50% popusta. Kupila čerki na popustu nešto i tako još nešto, još su se tako neke situacije zaredale. Došli na ručak u Up Cafe, suprug se pridružio, isto neplanirano, ja kažem nema danas ništa za ručak, izletila sam iz kuće radi buke. Na kraju smo imali super, super obiteljsko vrijeme, zajedništvo, zajedno ručali, uživali i tako. Mislim, to je samo jedan mali primjer, stvarno sitnica, jedno nevažno, ali neko će reći ništa nije nevažno jer život se sastoji od sitnica, život se sastoji od malih događaja i u stvari kako reagiramo u nekim malim događajima, tako ćemo i velikim. Dakle, uvijek, uvijek, sjetite se da uvijek imamo izbora, kako god izgledalo na vani, šta god se dešavalo na vani, uvijek imamo izbora, uvijek možemo ili promijeniti ili napustiti situaciju ili prihvatiti, barem prihvatiti da je to tako i otpustiti otpor i ući u mir. A kad uđem u mir, tada automatski će doći i neko rješenje i neka mogućnost koju prije uopće nismo mogli vidjeti dok smo bili u nemiru, dok smo u grču, dok smo u onome neprihvaćanju, onoj ljutnji, okrivljavanju drugih i okrivljavanju okolnosti. Dakle, uvijek postoji izbor i uvijek se možemo vratiti u svoj mir, u svoj centar i gledati sve na pozitivniji način. Aha, šta je dobro u ovome? Dakle, šta je dobro u ovome danas? Da mi smo imali fenomenalan dan, fenomenalno druženje, zajedništvo, obiteljsko, a da sam ostala kući, ta opcija, ta realnost druga bi bila katastrofalna. Da sam ostala se žaliti i kukati, negodovati, ljutit se i ne znam šta. Dakle, uvijek imamo izbora i uvijek imamo, to su vam kao one dvije paralelne realnosti ili dvije paralelne vremenske linije. Koju mi biramo, koji smjer mi biramo da zauzmemo, o tome nam ovisi daljnji tijek dana, odnosno života. Eto, kratko, a slatko. Želim vam svako dobro, uživajte i sjetite se da uvijek, uvijek, uvijek imate izbora kako god izgledalo na vani. Vi ste ti koji birate i koji odlučujete. Bog, pozdrav svima!